obzirom na izgledan rast cijena naftnih derivata, odlučili ponovno donijeti uredbu kojom ćemo limitirati cijene eurosupera 95 na postojećih 11,37 kuna, to je dakle cijena koja je već u prilike 2-3 tjedna, će ostati idućih mjesec dana, dizel na 11,29, ovaj put smo još donijeli odluku o limitiranju cijene plavog dizela koji se koristi u poljoprivredi i ribarstvu na 6,5 kuna. Time dajemo još jednu poruku, istina intervencionističku, to sam prije nekoliko tjedana ovdje tumačio, dakle je takav ovaj naš mandat da moramo stalno zbog niza okolnosti koje su van našeg domašaja, imaju možemo reći vanjski karakter, donositi odluke gdje vlada pokazuje da država vodi računa o svojim građanima, o njihovim standardima, u ovom konkretnom slučaju i o građanstvu i o gospodarstvu kada je riječ o cijeni na derivate. Ta će odluka naravno biti objavljena danas, stupa na snagu odmah, prema tome su prevista cijena benzina ovoga 95 i običnog dizela i ovoga plavog dizela, dok cijena premium goriva neće biti limitirana. Dakle, onaj ko ima novac, želi si priuštiti najkvalitetnije gorivo, taj može to naravno i nabaviti. Evo, to je otprilike sve što mi se čini najbitnije u ovom trenutku. Ima neko pitanje.